Nije od još jedna pripremna utakmica protiv Vojvodine, danas malo uvjerljivija pobjeda 32-27. Tvoja dva prva dobra nastupa u novome klubu Nekse. Pa dobro, jučer je bila prva utakmica, bilo je malo teže, ali eto, danas smo odigrali puno bolje, puno je to bolje izgledalo, ali dok počne prvenstvo ima još vremena, pa može biti puno bolje. Dobro, i noge i ruke su još uvijek umorne od priprema. Naporno smo trenirali, treba malo vremena da se to sve slegne, ja vjerujem da će biti još bolje. Dobro, ovih prvih par dana, kako ti se sve čini, kako sve izgleda? Ma dobro, je super, prezadovoljan sam. No, hvala ti. Hvala. Ivane, pripreme se nastavljaju, još jedna utakmica je iza nas, ne zabija se svaki dan 12 golova. Pa je, da, ne treba to posebno isticati. Bio je težak tjedan, dobro smo radili, dosta teško. Malo se to možda pokazalo i na ove dvije utakmice gdje smo malo noge bile teže. Jučer smo odigrali tu utakmicu s puno golova, danas smo primili nešto manje. U prvo poluvrijeme je bila odlična obrana, drugo je bilo, ajde, malo smo opet previše primili. Sve u svemu, mislim da su to dobre dvije utakmice i trebamo nastaviti raditi. Za početak priprema izvrsna. Izvrsno, da, slažem se. Hvala ti lijepo. Dva dana, dvije utakmica, još jedna pobjeda protiv Vojvodine. Danas nekako tečnije nego jučer. Pa jučer je bila prva utakmica. Nakon pauze je bilo za očekivati da će biti dosta i tehničkih grešaka i imamo i dva nova igrača, pa dok se svi pomalo uklopimo u momčad, zato je bila malo slabija utakmica jučer. Danas puno bolja je obrana. Prije svega prvo vrijeme smo dosta dobro stajali, drugo vrijeme smo rutinirano iskontrolirali utakmicu, ja bih rekao, i zaslužno smo pobijedili sa 5 razlike. Sve ok, pripreme se nastavljaju, sljedeći turnir nam je u Koprivnici. Na idući vikend smo u Koprivnici na turniru. Nadam se da ćemo ovaj tjedan dobro raditi i da ćemo malo popraviti igru još i da ćemo već na tom turniru biti puno bolji i nadam se da ćemo osvojiti prvo mjesto. Hvala ti puno. Hvala.